Dobar vam dan. Vrijeme je za VTV Dnevnik u kojem donosimo. Do početka 2025. Varaždin ostaje bez bala. Država u potpunosti financira trošak saniranja. Ministar Oleg Butković obišao radove na izgradnji drugog kolosijeka pruge Križevci-Koprivnica, državna granica. Dan je dobrovoljnih darivatelja krvi. Opća bolnica Varaždin godišnje prikupi oko 12.000 doza krvi. Nakon dugih 18 godina, bale na ulazu u Varaždin u gospodarskoj zoni Brezje napokon bi trebale postati prošlost. Ekološka bomba koja je godinama opterećivala njegove građane, a za gradske vlasti bila ogroman financijski uteg, u potpunosti će biti financirana iz državnog proračuna. Ovu najbolju moguću vijest za Varaždince da će se napokon riješiti bala i da to neće opteretiti gradski proračun, obznanio je ministar gospodarstva i održivog razvoja Darko Filipović na sastanku u Županijskoj palači kojem je domaćin bio župan Varaždinske županije Anđelko Ostričak. Kao što je u rujnu ovdje u Varaždinu na svečanoj sjednici Županijske skupštine rekao premijer Andrej Plenković, cilj Vlade Republike Hrvatske je nakon više od 18 godina napokon riješiti jedan od najvećih problema Varaždina. Vlada Republike Hrvatske namjerava u 100%-nom iznosu preuzeti trošak zbrinjavanja baliranog komunalnog otpada u Breziju, za što se zalagao i župan Stričak, kao i saborski zastupnici Damir Habijan i Predrag Štromar. Poručio je ministar Filipović i dodao kako će vlada u najkraćem mogućem roku donijeti odgovarajuće odluke, za čije će provođenje zadužiti Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Takvom odlukom zadovoljan je prvi čovjek Varaždina. Na ovome radimo u principu tajno već mjesecima. Došli smo do finalizacije. Jučerašnji posjet ministra Filipovića gradu Varaždinu samo je potvrdio ono što već znamo, da će vlada donijeti zaključak, najvjerojatnije sljedeći tjedan, u kojem će preuzeti u financiranje sanacije odlagališta Brezije u 100%-nom iznosu temeljem modela i natječaja koje je proveo grad. Dakle, otklanjamo sve moguće sumnje time, već su i prije i DKOM i Visoki upravni sud presudili da je ovaj natječaj zakonit i jedino moguće rješenje, budući da će sad iza tog rješenja stati Vlada Republike Hrvatske. Ono će građane Varaždina koštati 0 kuna, dakle to je najjeftinije moguće rješenje. Sve će biti definirano ugovorom koji će Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost sklopiti s gradom Varaždinom. Danas sam se već čuo i sa direktorom fonda koji oni rade na tome, ali se čeka zaključak vlade i nakon toga ja mogu potpisati ugovor sa ponuđačem, zajednicom ponuditelja, CIOS i HIS, koji bi, to bi sve trebalo biti gotovo po nekakvim podacima najkasnije do 15.11. i za toga može krenuti odvoz bala. Oni imaju 18 mjeseci da završe taj posao i ja vjerujem da ćemo već početkom 2025. godine imati očišćenu gospodarsku zonu Brezje od bala smeća i da ćemo tamo dobiti puno novih investitora. Rekonstrukcija postojećeg i izgradnja drugog kolosijeka željezničke pruge na dionici Križevci i Koprivnica državna granica. Najveći je projekt u Hrvatskoj nakon Pelješkog mosta. Radove je danas obišao potpredsjednik vlade i ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković. Potpredsjednik vlade i ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković danas je boravio u Križevcima, gdje je obišao nadvožnjak Križevci. Riječ je o projektu rekonstrukcija postojećeg i izgradnja drugog kolosijeka na dionici Križevci-Koprivnica, državna granica, u sklopu kojeg se gradi drugi kolosijek pruge. Danas smo ovdje na jednom od najvećih infrastrukturnih danas projekata u Hrvatskoj. To je izgradnja i rekonstrukcija željezničke pruge na dionici Križevci-Koprivnica-Mađarska granica. Projekta čija je vrijednost 320 milijuna eura, od naravno čega je 85%-tno financiranje iz instrumenta za povezivanje Europe. Ovo čemu danas svjedočimo u ovom projektu i ovim radovima koji su evo 50% već izvedeni na ovom projektu, zaista daje nam vjeru i snagu i ohrabrenje da veliki infrastrukturni projekti se realiziraju danas u Hrvatskoj. Ovo je nakon Pelješkog mosta i drugih sličnih, jedan od najvećih, rekao sam, projekata.
Ova je pruga projekt europskog prometnog povezivanja ne samo ljudi, već i robe. Ovaj projekt se nalazi na mediteranskom koridoru koji spaja luku Rijeka sa Budimpeštom. Znači, realizacija ovog projekta, ali svih projekata na mediteranskom koridoru je za Hrvatsku ključna. Što se tiče teretnog prometa, prevažan projekt, ne samo ovaj, nego čitava realizacija. Mi bi zapravo završetkom ovoga, negdje 25. imali kompletno obnovljenu, dvokolosječnu, rekonstruiranu prugu na kojoj će se razvijati brzine do 160 km na sat. U prometnu infrastrukturu Republika Hrvatska danas ulaže oko 3,5 milijarde eura, od čega milijardu u obnovu željezničke infrastrukture. Hrvatska je u proteklim godinama izgradila autocestovnu infrastrukturu gotovo u cijelosti. Cestovna infrastruktura ide jako dobro realizacijom Pelješkog mosta, ceste D403 i svih ovih brzih cesta koje se polako realiziraju. Međutim, u sljedećih 10 godina bit će desetljeće ulaganja najviše u željezničku infrastrukturu, a ovaj projekt je jedan od najvećih i njegov završetak se očekuje negdje početkom i kroz 2025. godinu. Na tijek realizacije projekta osvrnuo se predsjednik uprave HŽ Infrastrukture Ivan Kršić. Mi smo trenutno na nekakvih 44% financijske realizacije, u stvarnosti je to nekakvih 54%, znači fizičke realizacije prešli smo polovicu. Plan je, kao što je ministar rekao, dovršiti projekt do 25. godine. Bitno je naglasiti da je ovo jedan, baš što je rekao ministar, dobar primjer dobre koordinacije između nadzora i izvođača radova HŽ Infrastrukture. Mi smo puno završili projekata, ali svi za mandata ove vlade, ali niti jedan nije bio ovako veliki, ovako složen i ovako opsežan. Župan Koren izrazio je zadovoljstvo što se na području Koprivničko-Križevačke županije trenutno odvija jedan od najvećih investicijskih ciklusa u povijesti tog prostora. Govorimo o 320 milijuna eura, na to moramo dodati i PDV, pa je to gotovo 3 milijarde kuna ili preko 3 milijarde kuna, govorimo o onim iznosima o kojima smo govorili prošle godine. Kad tome pridodamo projekte aglomeracije koje provode naša komunalna društva, nositelji su gradovi, između ostalog ovdje grad Križevci, pozdrav gradonačelniku. Isto tako je započela realizacija projekta Regionalnog centra za gospodarenje otpadom Piškornica. Započela je gradnja brze ceste od Križevaca do Vojakovačkog kloštra i evo imamo garancije ministra i premijera nedavno u posjetu županiji da će se u ovoj fazi radova do kloštra pripremiti sva potrebna dokumentacija, nastaviti gradnja do Koprivnice. To znači da govorimo od preko 5 milijardi kuna ili ti 700 milijuna eura investicija na prostor jedne takve male županije. Ja ne znam šta bi zaista više od toga trebao reći nego pohvaliti prije svega izvođače radova na ovom projektu koji zaista može biti ogledni primjer mnogima. Ja si umišljam da se razumijem nešto u građevinu, a i svaki dan putujem tim prostorom pa mogu to sigurno objektivno tvrditi da je ovo jedan od oglednih primjera kako se ovakav projekat treba realizirati. Gradonačelnik Križevaca poručuje kako ovaj projekt ima višedimenzionalnu važnost za grad Križevce. Ovo je projekt koji više nego jedan drugi u ovom trenutku mijenja vizuru grada, mijenja to u infrastrukturnom smislu, mijenja u sigurnosnom jer će sigurno naši građani u budućnosti kvalitetnije i sigurnije prometovati. Mijenja i u društvenom jer je kompanija koja je glavni izvođač, oni su danas naši sugrađani, vrlo zahvalni su umještani, a u konačnici zapošljavaju i značajan broj lokalnog stanovništva. Prema tome, zaista ako neki projekt temeljito mijenja Križevce, onda je upravo ovaj kojemu danas svjedočimo. S početkom nove godine Hrvatska kreće u realizaciju kredita s Europskom investicijskom bankom u ukupnom iznosu od 900 milijuna eura, koji će se koristiti za obnovu željezničke infrastrukture na svim dionicama i lokacijama koje se ne mogu financirati europskim fondovima, poručuje ministar Butković. Time se snažno kreće u rekonstrukciju lokalnih i regionalnih pruga u 2024. godini. U Varaždinskoj županijskoj palači održan je tradicionalni prijem za dobrovoljne darivatelje krvi, kako bi im se zahvalilo za njihovu plemenitost i humanost.
Prijem je organiziran povodom Dana dobrovoljnih darivatelja krvi koji se svake godine obilježava 25. listopada kao spomen na prvu akciju dobrovoljnog darivanja krvi u Hrvatskoj, koja je provedena u Željezari Sisak u organizaciji Hrvatskog crvenog križa, a okupili su se mnogobrojni darivatelji krvi koji su krv darovali više od 25 puta. Iznimna nam je čast jer Varaždinska županija je i inače među najboljim županijama na području Republike Hrvatske što se tiče davanja krvi. Znači, ustaljena je ta svijest ljudi da je darivanje krvi nešto što svaki čovjek od sebe bi trebao dati, pogotovo što je krv, znači ona se ne može proizvesti, čovjek je jedini davatelj, izvor u biti krvi. Ovom prigodom obilježeno je 145 godina od osnutka Hrvatskog crvenog križa, 70 godina od početka organiziranog dobrovoljnog darivanja krvi i 30 godina od priznanja Hrvatskog crvenog križa kao samostalnog nacionalnog društva. Što se tiče dobrovoljnih darivatelja, oni su već uglavnom imali proslave u svojim gradskim društvima, dobili su svoje zahvalnice, međutim mi kao županijsko društvo i Varaždinska županija kao naš glavni, da tako kažem, financijer, osjećamo veliku zahvalnost i potrebu da im mi zahvalimo na neki način skromnim poklonom za njihovu humanost i doista za, imamo danas 26 ljudi ovdje koji gotovo od 10 do 30 godina daruju krv, dakle otkako i postoji Hrvatski crveni križ. Mi im želimo samo zahvaliti i čestitati i zamoliti ih da, obzirom da su mnogi već dali 100, 125 puta krv, da rade na tome da nam dovedu nove darivatelje, a mnogi od njih to doista i rade i nositelji su i obiteljskih zahvalnica, a imamo već i dovoljno mladih ljudi koji se uključuju i daruju krv. Županijsko društvo Crvenog križa redovito organizira akcije dobrovoljnog darivanja krvi, a od planiranih 11.000 doza godišnje ostvarili su već njih 9.000. Darivatelji osim na ovakvim akcijama krv mogu darivati na odjelu za transfuzijsku medicinu Opće bolnice Varaždin. Možemo biti vrlo sretni i ponosni što Varaždinska županija ima uvijek dovoljno zaliha krvi u Općoj bolnici. I isto tako kada imamo neke određene viškove možemo poslati i u druge centre gdje to nedostaje. Inače godišnje mi prikupimo otprilike 12.000 doza krvi, što je za naše potrebe i za potrebe bolnice Čakovec koju opskrbljujemo sasvim dovoljna količina krvi i dovoljan broj krvnih pripravaka koji iz nje proizvedemo. Krv mogu darivati zdrave odrasle osobe od dobi od 18 do 65 godina. Sada se ta dob čak i produžila do 70 godina, s time da se zapravo do 65 godina svi zdravi odrasle muške osobe mogu dati 4 puta godišnje, ženske osobe 3 puta godišnje, a kad prođu 65 godina onda uzimamo jednom ili dva puta godišnje. Davanje krvi je jedan od najplemenitijih i najsolidarnijih činova koje možemo učiniti za one koji su u potrebi. Bez dobrovoljnih darivatelja krvi mi ne bismo imali dovoljne zalihe krvnih pripravaka, a samim time bili bi ugroženi i životi i zdravlje mnogih naših pacijenata. Ja mislim da je to jedna od najboljih motivacija za svako darivanje krvi, da drugome pomognemo. Upravo je to motiv mnogim darivateljima krvi. Među njima je gospođa Irena Matić koja je krv darovala 55 puta. Meni je to super, zapravo ja uvijek polazim od toga, ja uvijek velim, mi svi dođemo u bolnicu, svi očekujemo bilo da naša djeca, bilo neko svako da je krv na raspolaganju, a krv ne može biti na raspolaganju ako je neko i ne da. Moji sinovi isto idu, danas popodne budem povela unuka, možda i on dobije malo volju za par godina i ne znam, mislim, meni je to taj osjećaj kad se da, možda ipak nekome pomogne, ja se nadam tih evo 50 puta da je možda jedan put nekome možda život spasilo i to je onda jako puno zapravo. Prijemu su uz dobrovoljne darivatelje krvi i predstavnike Županijskog društva Crvenog križa nazočili predstavnici gradskih društava Crvenog križa iz Varaždina, Novog Marofa, Ludbrega i Ivanca. Na posljednjoj sjednici gradskog vijeća donesena je odluka o povećanoj socijalnoj zaštiti građana grada Koprivnice. Više doznajte u bloku kratkih vijesti.
Radi povećanja troškova podmirenja svakodnevnih životnih potreba, na posljednjoj sjednici Koprivničkog gradskog vijeća usvojene su izmjene i dopune odluke o socijalnoj zaštiti građana grada Koprivnice. Njome su za prosječno 66% povećani osnovni cenzusi za ostvarivanje prava na podmirenje troškova stanovanja, pomoći u prehrani, odgoja i obrazovanja djece predškolske dobi, korištenja usluge dadilje i prehrane u školskoj kuhinji, kao i za ostvarivanje prava na novčanu potporu za pohađanje srednje škole. Pravo na pomoć za podmirenje troškova liječenja zamjenjuje se pravom na pomoć za podmirenje troškova zdravstvenih potreba, s obzirom na to da iskazane potrebe građana nadilaze samo liječenje i obuhvaćaju širi krug zdravstvenih potreba. Tako se iznosi pomoći za podmirenje podstanarskih najamnina prosječno povećavaju za 85%. Povećani su cenzusi za ostvarivanje prava na pružanje usluge i podmirenje troškova usluge pomoći u kući za 16%. Omogućeno je financiranje troškova polaženja poludnevnog ili dnevnog odgojno-obrazovnog rehabilitacijskog programa za djecu predškolske dobi s teškoćama u razvoju u specijaliziranim ustanovama koje pružaju usluge koje ne mogu pružiti ustanove na području grada Koprivnice, kao i iznos novčane potpore za pohađanje srednje škole koji je povećan za 25,6%. Na konferenciji u povodu završetka projekta razvoj mreže poduzetničkih potpornih institucija putem HAMAG BICRA, koju je Hrvatska agencija za malo gospodarstvo, inovacije i investicije organizirala u Osijeku, gradskoj tvrtki poslovnoj zoni Ivanec d.o.o. dodijeljen je certifikat za pružanje standardiziranih usluga razvijenih i provedenih u sklopu projekta BOND. Ovo priznanje kvalitete rada s nacionalne razine poslovnoj zoni dolazi u godini u kojoj obilježava 15 godina rada, te je kruna višemjesečnih brojnih aktivnosti koje je zona provela s ciljem pružanja potpore razvoju poduzetništva na području grada Ivanca, uz naglasak na suradnju s mladim poduzetnicima, poduzetnicima početnicima i budućim poduzetnicima. Sve aktivnosti i troškovi provedbe i sudjelovanja na projektu financirane su bespovratnim sredstvima u 100% iznosu iz samog projekta. Za vrijeme provedbe procesa certificiranja, koji je trajao 7 mjeseci, održano je 9 informativnih radionica za poduzetnike početnike. Održali su ih zaposlenici poslovne zone u suradnji s vanjskim renomiranim stručnjacima. Edukacijama je prisustvovalo 177 polaznika, a usporedno s tim odrađeno je i 50 individualnih poslovnih savjetovanja s poduzetnicima početnicima ili onima koji to tek planiraju postati. U ime poslovne zone certifikat je preuzela direktorica Lana Labaš, a u najavi je nastavak projekta BOND i u idućoj godini. Muzej hrvatskog vatrogastva u ulici Baruna Trenka 44 u Varaždinu otvara svoja vrata za posjetitelje svaki radni dan od 8 do 15 sati. Za posjetu u drugom terminu, kao i za organiziranje stručnog vodstva za veće grupe, potrebna je prethodna najava. Posjet muzeju je besplatan, a moguće je posjetiti muzej uz kućnog ljubimca. Muzej hrvatskog vatrogastva nudi posjetiteljima uvid u iznimno zanimljiv razvojni put hrvatskog vatrogastva kroz prikaz tehničkog razvoja opreme i napredovanja same vatrogasne organizacije. Muzej se prostire na 400 četvrtnih metara prostora, a u stalnom postavu je oko 300 predmeta, od vatrogasnih pumpi do odora, fotografija i dokumenata. Uz stalni postav do kraja godine moguće je pogledati edukativnu izložbu u sklopu EU projekta Silvanus, koji za cilj ima unapređenje zaštite šuma od požara kroz uvođenje novih tehnologija. Kako je 2024. godina velikih obljetnica za hrvatsko vatrogastvo, noć muzeja započet će u svečanom tonu, otvorenjem izložbe posvećene 10. obljetnici muzeja. U svibnju, mjesecu zaštite od požara, muzej će otvoriti izložbu posvećenu djelovanju najstarijeg dobrovoljnog vatrogasnog društva u Hrvatskoj, prvog Hrvatskog dobrovoljnog vatrogasnog zbora u Varaždinu koji slavi 160. obljetnicu rada. Kontakt za rezervacije termina dostupan je na internetskim stranicama muzeja. Svetomarska čipka, jedna od najljepših u Hrvatskoj, dobila je novo priznanje. U prodaju su pušteni zlatnici Hrvatske narodne banke s motivima hrvatskih čipki, nastali u projektu formiranja prigodne zlatne numizmatičke kovanice pod nazivom Čipkarstvo u Hrvatskoj. Projekt je proveden u suradnji s Hrvatskom kovnicom novca, a u svetomarsku čipku u zlatu su utisnuti i motivi paške, lepoglavske te hvarske čipke. Zlatnici se pojavljuju u tri nominalne vrijednosti – 100, 25 i 10 eura, a zanimljivo je da se motive svetomarske čipke nalazi na naličju svakog zlatnika. Ovim projektom HNB i Hrvatska kovnica novca putem numizmatičkog kolekcionarstva i tržišta svijetu prezentiraju hrvatsko kulturno dobro, baštinu i tradiciju, a likovno rješenje potpisuje akademski kipar Stjepan Divković.
Eurokovanice iz ovog projekta mogu se kupiti i putem mrežne stranice Hrvatske kovnice novca, a zlatnici dolaze u prigodnoj kutiji s omotom na kojem su istaknute značajke kovanice s certifikatom koji je potpisao guverner Hrvatske narodne banke. Dva protokolarna prijema u kojima je poveznica izvrsnost u odgoju i obrazovanju imao je danas varaždinski gradonačelnik Neven Bosilj, koji je u Palači Patačić ugostio nagrađene varaždinske učitelje, ali i srebrnu olimpijku u mentalnoj aritmetici, šestogodišnju Mateju. Među 505 najuspješnijih djelatnika u području obrazovanja u prošloj školskoj godini je sedmero varaždinskih učitelja. Čak troje njih radi u Varaždinskoj prvoj osnovnoj školi, a među njima je učiteljica razredne nastave Teja Pavičić-Zajec, koje je ovo peto takvo priznanje. Postoji oko 7 kategorija u kojima se boduju aktivnosti. Učitelj ne može imati samo jednu kategoriju, već mora zadovoljavati barem elemente iz 3 kategorije i mora skupiti minimalno 20 bodova, ali to iz iskustva znam da nikad nije dovoljno, tako da moraju biti barem 3 kategorije zastupljene plus izvrsnost, znači da obavezno nagrađena osoba mora raditi na unapređenju rada škole. Učiteljica Pavičić-Zajec može se pohvaliti i doktoratom iz informacijsko-komunikacijskih znanosti, provodi znanstvena istraživanja vezana uz odgoj i obrazovanje, a aktivno se bavi Erasmus projektima. Uz redovitu pripremu i nastavu s djecom u razredu, mnogo slobodnog vremena posvećuje svom poslu, ili bolje rečeno pozivu. Jako puno vremena našeg slobodnog odlazi na to, tako da to je zbilja nešto što vas treba zanimati i čime se treba baviti. Novac ne može tu biti motiv jer to je nešto što zapravo nije financirano najčešće. Evo, nisam samo ja peti put nagrađena, moram reći da je tu troje učitelja prve osnovne škole koje je 5 puta dobilo nagradu, Tamara Ređep i Ivica Kolarić, neki su i 4 puta dobili nagradu, dakle to su ljudi koji kontinuirano rade i zbilja se trude i mislim da je ovo jako lijepo da grad Varaždin to prepozna i da nas se barem na neki način pohvali. Različiti sadržaj interesa, dodatno usavršavanje, kreativnost i inovativnost, no prije svega ljubav prema poslu, karakterizira i ostale dobitnike. Ivicu Kolarića, Tamaru Ređep, Željku Hutinski, Marinu Mavrek, Natašu Narančić i Rosanu Štrocinger. Proglašavajući najbolje pojedince, Ministarstvo znanosti i obrazovanja sustavno nagrađuje učitelje, nastavnike, stručne suradnike i ravnatelje u osnovnim i srednjim školama te učeničkim domovima, koji vrijednim radom i predanošću kontinuirano unaprijeđuju odgojno-obrazovni sustav. Svečanost u Zagrebu održana je povodom Svjetskog dana učitelja, a sada im je na prijemu u Palači Patačić čestitao varaždinski gradonačelnik Neven Bosilj. Ovo je jedna prilika da im se i u ime grada zahvalimo za sve ono što rade. Dakle, a prije svega nisu nagrađeni samo za to što rade u svojem redovitoj učionici, u svojem radu, nego zato jer imaju strahovito puno izvanškolskih aktivnosti, zato jer postoji 7 kategorija koje se tu gleda i boduje. Znači, oni rade u svoje slobodno vrijeme, dodatno sa našom djecom i mislim da iz tog razloga zaslužuju jedno veliko hvala. Angažirani i motivirani učitelji najbolje znaju prenijeti znanje djeci, prepoznati njihove potencijale i potaknuti ih da daju svoj maksimum. Iako ima svega 6 godina i tek je predškolac, Mateja Jelavić već zna tablicu množenja. Kao jedna od najmlađih natjecateljica osvojila je srebrnu medalju na Međunarodnoj olimpijadi u mentalnoj aritmetici u Beogradu. Dobri su bili zadaci. Trebala sam napraviti, znači imamo ko japansku računaljku, to smo si trebali zamisliti u glavi i onda smo ovak pomicali kuglice. Mateja je od lani polaznica Međunarodne škole za razvoj kognitivnih sposobnosti i intelektualnih potencijala djece, koja svoju podružnicu ima i u Varaždinu. Na natjecanju u Beogradu Mateja je osvojila 2. mjesto u svojoj kategoriji u pismenom ispitu, a osim pismenog ispita imamo i kategoriju mentalnog računanja, gdje djeca zapravo pomiču kuglice abakusa u glavi na zavidnoj razini i oni čak i nekoliko brojeva u jednoj sekundi mogu izračunati. Konkurencija u natjecanju je bila jako velika, bilo je preko 1000 djece na samom natjecanju, a osim Mateje iz našeg centra je i bila i Mirta Slunjski i Roko Kolarek. Oni su bili u kategoriji Super Um, to je zapravo kategorija mentalne matematike gdje se rade različite zadaci, ali to je isključivo pismeni ispit. Sprava koju koriste za rad i pomoću koje djeca uče računati je abakus.
izgleda znači ovak, to ako je nacrtati, ima ovak 12 šipka, ima jednu ovak crtu. I znači, ima zelene kuglice, do 12 ili 13 ih ima zelenih, ima isto plavi tak. I sad on služi za to da se pomiče kuglice, da dok množimo i zbrajamo, onda se to tak pomičemo kuglice, znači svaki broj drugčije ima da pomičeš. Znači tak, tak i tak. I računaš, zbraš, oduzimaš i već množiš. Aha. Stvarno sam se začudio, 1200 natjecatelja, Matejinoj kategoriji je bilo 120 i ona je bila uvjerljivo najmlađa i osvojila je drugo mjesto između njih 120 i to je, ja mislim, sjajan rezultat. Jako sam zadovoljan da se mladi ljudi, pogotovo ovako mala djeca, bave, neki treniraju trčanje pa onda jačaju noge i sve, a da se bave mentalnom aritmetikom i da razvijaju svoj mozak. Jer u toj dobi ovoga razvijati mozak se još uvijek može i to je jako dobra i važan ljudski organ kojega nažalost očito u ovoj zemlji premalo koristimo. Varaždin je od lani i domaćin državnog natjecanja u mentalnoj aritmetici za najmlađe. U Varaždinu je organizaciji Rotary i kluba Varaždin obilježen Svjetski dan borbe protiv dječje paralize. Jedan od najstarijih Rotary klubova u ovom dijelu Hrvatske, Rotary klub Varaždin, pridružio se stotinama Rotary klubova širom svijeta kako bi obilježio Svjetski dan borbe protiv dječje paralize. Ta je akcija dio globalnog Rotary programa End Polio Now, kojeg Rotary International provodi sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom. Tim su povodom varaždinski rotarijanci projicirali logo akcije na pročelje zgrade glazbene škole, odnosno palače Rdedi. 24. listopada je Svjetski dan borbe protiv dječje paralize i na današnji dan svi rotari klubovi na svijetu imaju javne akcije, dakle neki od njih, a među njima je Rotary klub Varaždin, koji logotip ove naše akcije End Polio Now projeciraju na najpoznatije građevine u svojim gradovima. Danas će recimo svjetliti i taj logotip na Eiffelovom tornju, u Sidnijskoj operi, na London Bridgeu. Dakle, širom svijeta će rotarijanci kroz takve akcije pokušati osvijestiti svoje dakle, ljude o važnosti iskorjenjivanja dječje paralize, ali i upozoriti između ostalog i na ogromne napretke koje napravio Rotary kao inicijator te globalne inicijative za iskorjenjivanje dječje paralize. Dječja paraliza zarazna je bolest koja se prenosi virusom. Prije 30 godina od nje je u svijetu oboljevalo oko 350 tisuća djece svake godine, a danas je ta bolest iskorijenjena u 99% slučajeva. Posljednji je takav u Hrvatskoj zabilježen 1989. godine. To je virusna zarazna bolest koja uglavnom se prenosi zbog nehigijenskih uvjeta. Zato je Rotary ulagal i ogromne napore da bi upravo kroz procjepljivanje, a sve skupa je u ovih zadnjih 30 godina procijepljeno oko 2,5 milijarde djece širom svijeta, jer je Rotary prije 30 godina, kad je započela zapravo globalna akcija iskorjenjivanja dječje paralize, Rotary je tu, partneri Rotary su tu između ostalog Svjetska zdravstvena organizacija, UNICEF, Američka agencija za zarazne bolesti, je pokrenul veliku kampanju koja je urodila plodom. Cijepljenje protiv dječje paralize u svijetu je obavezno još od 50. godina prošlog stoljeća, no usprkos tome u zemljama Bliskog istoka još uvijek zabilježe najveći broj djece zaražene virusom dječje paralize. Danas su ostale još polioendemične samo dvije zemlje, to su Pakistan i Afganistan. Međutim, Rotary je dal snažno obećanje, dakle, da će nastaviti akciju tako dugo dok sva djeca ne budu zaštićena od zaražene
od te zarazne bolesti, a to znači da dječja paraliza mora biti potpuno iskorijenjena. To će biti kad završimo taj projekt, nadamo se uskoro, to će biti najveće javno zdravstveno postignuće zapravo u povijesti čovječanstva, jer će to tek biti druga zarazna bolest koja je za velikih boginja koja je iskorijenjena u svijetu. U Republici Hrvatskoj mi od 50. godina, znači već više od pola stoljeća, nismo imali zaraznu bolest, tu zaraznu bolest, nijedan zabilježen slučaj. Međutim, iskustvo nekih drugih zemalja nam pokazuje da tak dugo dok bolest nije potpuno iskorijenjena, ona je dalje prijeti. Prošle godine je recimo bio jedan oboljeli u Londonu, jedan je bil pred dvije godine u Tel Avivu. Dakle, bolest nije isključivo vezana samo uz nerazvijene zemlje koje imaju niski javno-zdravstveni standard, nego je moguće i prenos bolesti, pa se onda bolest pojavljuje i u velikim urbanim sredinama. Danas je broj slučajeva zaraze virusom dječje paralize smanjen za 99,9% slučajeva, pa se iz Varaždinskog Rotari kluba nadaju kompletnom iskorijenjenju te zloćudne bolesti. Mi se nadamo, međutim, sad, iako se čini da je to taj jedan mali promil zapravo koji nam je još ostal, međutim, tu su sad jako veliki logistički izazovi zbog toga jer je, recimo, prije 10 godina je najveći problem bil u Indiji, gdje je oboljevalo isto, je bio masovni pobol od te bolesti. Trebalo je cijepiti djecu od vrata do vrata. To je, dakle, značilo da su volonteri Rotarija, liječnici, medicinsko osoblje na konjima, magarcima odlazili u daleka zabačena sela i krajevi, recimo u krajeve u Himalaji, i onda su od kuće do kuće, od vrata do vrata cijepili. Dakle, jasno je da je to strašno veliki logistički trošak, jer velim, samo cijepivo košta oko jedan dolar, međutim to cijepivo treba dopremiti na mjesta cijepljenja na siguran način, mora se organizirati kampanja, a to naravno onda je dosta skupo. A mi se nadamo da će bolest biti iskorijenjena, Rotari je dal snažno obećanje, proglasili je eradikaciju dječje paralize svojim glavnim strateškim ciljem i ja vjerujem da će taj cilj biti ostvaren. Do sada su Rotarijanci diljem svijeta zajedno donirali više od 2 milijarde američkih dolara za ovaj cilj i darovali nebrojene volonterske sate direktno na terenu provodeći cijepljenje. Na taj su način zaštitili gotovo 3 milijarde djece u 122 zemlje od ove bolesti. Stigli smo do kraja VTV Dnevnika, nakon kojeg možete pogledati emisiju iz naših središta. Gost je Koprivničko-križevački župan Darko Koren. Hvala na pozornosti i doviđenja do sutra.